tehnologije Sanju Matičić, a s nama je također i Katarina Merki, učenica 4. razreda prirodoslovno-matematičkog smjera Gimnazije Vukovar. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Dobro. A na našoj također video vezi, ali u Dubrovačkom studiju nam je Denis Pavela, utemeljitelj ove nagrade. Dobro jutro i vama. Dobro jutro, lijepi pozdrav vama i svima koji nas gledaju. Eto, uz pomoć različitih tehnologija mi smo svi zajedno u cijeloj ovoj priči, ali možete nam najprije objasniti zašto ova nagrada i zašto ovaj naziv nagrade koja je dodijeljena 5. godinu za redom? Evo, kao što ste rekli, iz različitih krajeva Hrvatske mi smo ovdje u vašem studiju, znači Imperial spaja u istinu, pa kroz i ovu emisiju Dobro jutro. Kada pogledate naziv Imperial, dovoljno je pogledati Padine Srđa, to je jedno brdo iznad Dubrovnika, na njemu se nalazi jedna tvrđava Imperial. Tvrđava koja je u vrijeme Domovinskog rata u istinu bila simbol stradanja, velikih borbi, ali onda na kraju i jedne veličanstvene pobjede zajedništva, pobjede u Domovinskom ratu. S druge strane, 29. lipnja 1992. godine dogodio se jedan veliki napad na grad Dubrovnik u kojem je tada stradalo 4 osoba u blizini hotela Imperial, među njima i 16-godišnji Luka Lukšić. Isto tako moram reći da su prilikom tog napada stradali mnogi spomenici na području grada Dubrovnika, između ostalog Franjevački spomenik, tvrđava Revelin, Minčeta i ostalo. Iz tog razloga dovoljno je reći zašto se ovo priznanje zove Imperial. Mi ćemo sada slikom i do Vukovara. Katarina, ti si ponos Vukovara, dobitnica si priznanja, čestitamo, moramo pročitati i ostale laureate. Tako su nagradu dobili Jakov Šalić iz srednje škole Glina, Katja Kolac iz gimnazije Josipa Slavenskog Čakovec i Ena Franković iz osnovne škole Hinka Juhna od Podgorač. Tebi, Katarina, pitanje, što ti znači ova nagrada? Nagrada za mene je velika čast, zapravo da se moj dugogodišnji rad trudi za ulaganje za zajednicu koju poznaju i da je meni jedan veliki vjetar u leđa za moj daljnji angažman, ali isto tako grade mene kao jednu bolju osobu. Uz to, ovo priznanje nije samo čast, već i sama obveza koju ću nositi za uvijek u sebi, je to da nastavim zapravo se dojmu prema bližnjim i sjećanjem na sve one koji su dali svoj život za našu slobodu. Profesorice Matičić, jeste li imali neke posebne pripreme za ovo priznanje? Vi ste tu uz Katarinu. Kako ste ju pripremili? Jeste li vi predložili za nagradu ili? Da, ja sam ju i predložila za nagradu. Naime, pripreme za priznanje Imperial bile su ispunjene naravno ponosom i dubokim poštovanjem prema Katarinoj predanosti i vrijednostima koje su utkane u njenu svakodnevicu. Ona nije samo izvrsna učenica prirodoslovno-matematičkog smjera, već i mlada osoba iznimne topline, vedrine, energije, čiji je nesebični rad nadahnio vršnjake i cijelu zajednicu. Što se tiče predstavljanja, jako puno toga ima, evo izdvojit ću samo nešto. Kao članica Franjevačke mladeži već 4 godine sudjelovala u brojnim župnim aktivnostima, pjeva u zboru Damjan, organizira humanitarne prodaje, redovito sudjeluje u misijskim akcijama, među kojima je posebno hvale vrijedno 10-godišnje financiranje školovanja i prehrane 2 djevojčica iz Benina. Na gradskoj razini aktivna je volonterka u projektima 72 sata bez kompromisa, Vukovar Half Marathon, prikupljala je pomoć za potresom pogođene dijelove Hrvatske, redovito prikuplja hrane, potrepštine za socijalnu samoposlugu Duga, Vukovarski Caritas i Dječji dom Klasje, sudjeluje u ekološkim akcijama, promovira zdrav život i brigu za okoliš, sudjelovala je do sada u inicijativi Umjesto njih, u organizaciji Skaca iz Osijeka, u školi je dvostruka međužupanijska prvakinja iz katoličkog vjeronauka, sudionica je i državnih natjecanja, pokreće brojne inicijative, projekt Laudato Si, brine za mentalno zdravlje svojih vršnjaka, zatim projekt Sjaj u tebi, jača samopouzdanje kod mladih, Brain, podrška primjeni digitalnih tehnologija u obrazovanju kroz odgovorno i etičko ponašanje, dugogodišnja je članica Hrvatskog kulturno-glazbenog društva Dunav, gdje promovira hrvatsku tradiciju
i kulturnu baštinu Vukovara i Slavonije, kako u Hrvatskoj, tako i van granica. Kad vas Dakle, slušamo, sve ovo što sam navela čini Katarinu naravno svjetionikom i inspiracijom mladima i ona je živi primjer humanosti i nesebičnog djelovanja. I evo, ja bih se zahvalila gospodinu Paveli koji je utemeljitelj ove zaista posebne nagrade. Ovo nije samo nagrada, ovo je, usudim se reći, medalja časti koja je evo našoj Katarini pripala. Također se želim zahvaliti predsjednici udruge Hrvatskih civilnih stradalnika Domovinskog rata, gospođi Mariji Lukšić i povjerenstvu koje je prepoznalo našu Katarinu. Ja vidim da ste morali malo šalabahtere se služiti s obzirom na sve ovo nabrojano. Katarinu, jedino možemo pitati kad sve to stigne napraviti. Katarina, pretpostavljam da slobodnog vremena i nemaš puno. Evo i gospodin Pavela je pozorno slušao sve ovo što Katarina radi. Svi ovi mladi ljudi koji su nagrađeni vašom nagradom su upravo takvi. Puni entuzijazma, puni ljubavi prema domovini, ali isto tako vrijedni i marljivi učenici. Pa ja bih samo iskoristio priliku da kažem da je u Domovinskom ratu na području Republike Hrvatske stradalo 402 osoba. Samo na području grada Dubrovnika 16 mladih života je izgubljeno, a na području Slavonskog Broda, općine tada Slavonski Brod, stradalo je u jednoj godini samo 92. 27 mladih ljudi. Kako to nekako olako izgovaramo broj 402, ali kad kažemo Andreja, Luka, Đuro, Maris, Katarina, Hrvoje, najmlađa žrtva u Domovinskom ratu, pokojni Ivan Špoljarić, imao je 3 mjeseca. To su sve mladi ljudi koji su imali pravo stvarati. Imali su pravo na budućnost, imati svoje obitelji, stvarati svoju djecu. Imali su pravo živjeti. Mnogi su od njih htjeli biti sportaši, liječnici, vatrogasci, novinari. Imali su pravo na to, imali su i obvezu to biti. Nažalost, to im je prekinuto. Ali kada vidimo ove mlade ljude ovdje, kao što je naša dobitnica priznanja Katarina, kada vidimo sve ostale dobitnike, kada vidimo djevojčicu Marinu koja je prije 2 godine dobila nagradu Imperial iz razloga što je pokrenula cijeli Bakar, cijeli primorski kraj da bi prikupila pomoć za svog brata koji ima karcinom. Uistinu možemo reći da je Imperial, kao što ja uvijek govorim, živi spomenik. Iz kojeg razloga živi spomenik? Iz tog razloga što to nije spomenik od kamena. To je spomenik koji se dodjeljuje živim ljudima, mladim ljudima koji su svojim radom, zalaganjem, humanitarnim djelovanjem, znanjem podigli ugled ne samo svoje zajednice, nego i škole. I naravno, kada ti ljudi dobiju to priznanje, ti mladi, krasni ljudi, kad se vrate u svoje sredine, kad oni će nastaviti pričati svim svojim vršnjacima što su doživjeli u Dubrovniku, što su doživjeli na dodjeli priznanja Imperial. Poticat će mlade ljude da budu bolji u svojim sredinama i u svojoj zajednici i da oni dogodine dobiju to priznanje i naravno ono što je najbitnije, da se imena stradale djece, imena žrtava Domovinskog rata i naših branitelja i povijest Domovinskog rata nikad ne zaboravi. Iz tog razloga smatram da je uistinu Imperial veličanstven i kao što sam rekao, Imperial je živi spomenik i kroz taj spomenik žive sva stradala djeca koja nisu više među nama danas. Gospodine Pavela, vama hvala lijepa. Još jedno pitanje za kraj, za Katarinu. Što je novoga u planu? Ima li neki novi projekt koji se onako već lagano kuha u tvojoj glavi? I jesi li u kontaktu s drugim osvajačima ove nagrade? Pa evo, naravno, planiram nastaviti sve svoje djelovanje koje sam evo do sada radila, ali evo imam čast biti u kontaktu zapravo sa dobitnicom nagrade prije 2 godine koja je bila naša učenica Gimnazije Vukovar, Katarin Hardy. Osim što smo bile evo kolegice u školi, bile smo suradnice u različitim školskim aktivnostima, od festivala znanosti, medijske pismenosti, pa evo zajedno smo išli na natjecanje iz vjeronauka, pa sve evo bile smo suradnice u vođenju samih radionica na međunarodnoj razini, kao što je bila radionica u Francuskoj u Tezeu. Hvala vam lijepa, svaka čast na svemu i puno sreće u daljnjem radu. Nadam se da ćemo se još ponegdje susresti i da čujemo što si novoga postigla u svom životu. Katarini i svim ostalim dobitnicima još jednom čestitamo i hvala vam lijepa svima što ste uključili u Dobro jutro. Mi nećemo daleko od Dubrovnika. A nećemo, ostaćemo na jugu, Konavle nas vodi Ivana Brajlo Drnas i to zašto? Zbog Čire. Zbog Čire je jedan vlak koji je tamo